Tata, moj život bez tebe ne bi bio isti i ja te puno volim. Sretan dan očeva. Tata, volim te. Tata, ti si mi sve. Mog oca više nema, ali on je za mene jedna posebna osoba na svijetu. Tata, volim te. Pa mislim da je uloga oca da stalno treba biti uz nas. Želim reći svom tati da ga volim. Pa ovako, evo, pošto ja ne mogu prenijeti svoju poruku, ne, svom tati, jer nažalost nije više među nama, ali želim da gdje god bio da zna da mi je uvijek bio, znači, bezuvjetna podrška u svemu. Tata, volim te. Dragi tata, hvala ti puno što si mi bio podrška u mom životu i u bilo čemu što sam radila. Sretan dan očeva! Volim te, tata, puno. Tata, volim te. Dragi tata, hvala ti što si me naučio hodat, hvala ti što si me odgojio da budem ovako divna i vrijedna i što si me naučio da bez posla ne bi bilo ničega. Volim te puno i bit ću uvijek uz tebe. Sretan dan očeva!